Ovo je, znači, jedan tjedni raspored, znači ovo je samo testiranje, tako da ne morate gledati, to smo stavili samo kao primjer, recimo mjesec prvi, recimo uzeli smo sport nogomet, naravno da je za drugi sport drugačije, i ovaj tjedni raspored, recimo kad se ima utakmica, recimo u subotu, i onda se točno stavi ponedjeljak je oporavak, utorak snaga, pa kasnije smo stavili opet oporavak, zagrijavanje i tako dalje, pliometrijski trening, i to napravimo na način da se uskladi s onime šta radite u klubu. I onda na taj način se tempirate se za subotu i za utakmicu. Tako da kažem, to smo stali smo samo tu kao testiranje. I testiranje se stavi ono, ovisno to jedan put u mjesec dana, jedan put u 2, 3 mjeseca. To se zavisno od vašeg nivoa, zavisno od plana. Ovo je samo primjer, tako da na taj način vi točno znate što unutar tjedna trebate napraviti od kondicijskog dijela, tako da je sve posloženo.